Ovo je uobičajen radni dan Kninjanina Josipa Teskere, prije ili poslije osvajanja bronce na europskom tekvando prvenstvu u Manchesteru. Stvarno nikad ništa nije falo ni jednom momentu i evo malo s početka jedino bilo teže to samostalno privikavanje i sve, ali kako je vrijeme prolazilo shvatio sam da to nije toliko teško, samo treba imati jednu dobru radnu naviku. U gradu podno Dinare dočekali su ga kako i priliči. Na glavnom trgu gdje su dočeci sportaša postali uobičajena stvar. Neka mu je sa srećom, neka osvoji još zlata, mlad je. Puno mi je drago. Pa dobar je i povučen teško, ja neće biti nešto od njega. Svaka mu čast. Što je zaprimio, to je svaka mu čast. Kao i kod svakog uspješnog sportaša, bilo je puno uspona i padova. Posebno je bilo teško kada su roditelji trbuhom za kruhom otišli u Njemačku. Znali su da ima nešto i da će postati veliki sportaš. Teško mi je bilo, normalno, ali ja to nisam pokazivao jer znam kako je njemu. Onda sam rekao, aj se uzdržat ću ja to malo, ja sam stariji pa ću ono prižvakati nekada, ali bilo je teški trenutak, a vjerujte mi. U teškim trenucima ulogu zamjenskog oca preuzeo je Josipov trener i obiteljski prijatelj Dragan Pinjuh. Pinjo, ostavljam ti ga. Znači, ti smo sa zamjenski čača, što se kaže, ti si mu i psiholog i trener i sve. A Pinjo, kako ga zovu svi u obitelji, zna da je više od trenera. Kada zna da kao u Josipovom slučaju to vrijedi truda, ništa mu nije teško. Psiholog. Moraš sve da budeš, daješ savjete, neka doktor si, neka psiholog, vozač, trener, sve u jednom. Koliko god se ja istresem na njega, nekad što se tiče treninga, što se bilo, on će to prihvat, nije buntovan da će se prepirat, prihvatit će kako je, možda će u sebi ko zna šta misli, ali on će to odrad kako treba i pratit će me ono, šta god da ja kažem, on će me pratit do kraja. Josip tako odradi sve što je zacrtao. Studira na veleučilištu u Kninu, pohađa trenersku školu u Zagrebu, a uz sve obveze uvijek nađe vremena i za prijatelje. Josip nađe uvijek vremena za sve jednako. Trudi se da ono uspostavi vezu sa svima podjednaku. Sport je takav kakav je da zahtjeva dosta odricanja, ali to se na njemu uopće ne primijeti. Zato je ostvario takav rezultat kakav je, ali to je samo početak, bit će to još većih medalja. Siguran je u to i Josip. Sljedeći put, kaže, u Knin donosi zlato. Ja sam sebi zacrtao neke snove, a to je bila velika medalja, hoće to biti europska, svjetska ili olimpijska. Evo, jednu sam ostvario, idemo dalje. Jedno je sada sigurno, na Kninskom trgu još će se puno puta feštati u Josipovo ime, a možda i on, poput Mateje Jelić, donese olimpijsko zlato u rodni grad. Vesela Šegvić, N1 Knin.